Gradonačelniče, prije 8 mjeseci preuzeli ste odgovornost za grad. Što to podrazumijeva ta vaša odgovornost za grad? Što ste napravili? Pa dakle, prije svega, nakon preuzimanja odgovornosti za grad, potrebno je sagledati cijelu situaciju, uvid u stanje, postojeće stanje, stanje naslijeđenih projekata, stanje obveza, ali i stanje, naravno, u komunalnim društvima. Ne mogu reći da smo zatekli sjajnu situaciju. Od lošeg stanja upravljanja komunalnim društvima do nepostojanja linije upravljanja, do činjenice da se komunalna društva nisu uopće nadzirala onako kako to i treba, a s druge strane do činjenice da je cijela gradska uprava počivala na jednoj osobi i u trenutku kad ta osoba eventualno ne radi, nije tu, gradska uprava staje. Dakle, to je ono što smo željeli promijeniti. Do toga... Jeste li uspjeli to promijeniti? Pa ja bih rekao, dakle, u ovih nešto više od pola godine, prije svega konsolidirali smo sve tvrtke u vlasništvu grada Dubrovnika za sve one dubiozne situacije koje su kosile se sa zakonom i zakonskim normama, prijavili smo ih Državnom odvjetništvu i nastavili dalje raditi. Na brojnim projektima radimo i sada, dakle u realizaciji smo brojnih projekata, evo jedan od prvih velikih projekata je Dječji vrtić Palčica, nadogradnja Dječjeg vrtića Palčica, projekt o kojem se puno pričalo, ali nije postojala za njega građevinska dozvola. Dakle, nakon preuzimanja odgovornosti krenuli smo u rješavanje građevinske dozvole. Kad smo ishodili građevinsku dozvolu prije par mjeseci, raspisali javnu nabavu, sve transparentno, jasno i vidljivo svima i evo prije par dana započeli smo sa radovima. Odlično, o bitnim projektima ćemo malo kasnije, ali evo prije tih nekih bitnih projekata i važnih stvari za grad, za naše gledatelje možete li približiti kako izgleda jedan radni dan u životu gradonačelnika? Pa jedan radni dan u životu gradonačelnika je kao i svaki radni dan normalnog čovjeka koji normalno dolazi na posao, odrađuje svoje dužnosti i odlazi s posla, s tim da ovaj odlazak s posla neminovno iza toga u popodnevnim satima vuče još i neke druge dužnosti koje su uglavnom protokolarne. Međutim, naravno, i veliki je broj zahtjeva našeg sugrađana za susret sa gradonačelnikom. Očito su se navikli na to da gradonačelnik može riješiti sve. Ja funkcioniram na potpuno jedan drugi način, dakle, linija odgovornosti upravljanja grada je disperzirana i na pročelnike, dakle, na osobe koji su direktni izvršitelji zadaća i na taj način pokušavam ukazati ljudima da nisam ja jedini koji može i treba riješiti sve, nego da se na jednaki način mogu obratiti i resornim pročelnicima i sa njima direktno rješavati probleme, jer oni na jednaki način služe gradu i služe građanima kao što to radim ja i moje zamjenice. Kao što se moglo vidjeti u proteklih pola godine, dakle, zamjenice imaju značajnu ulogu u upravljanju i mi smo se podijelili u obvezama i dužnostima i na takav način funkcioniramo kao tim i na takav način možemo i kvalitetnije i bolje rješavati brojne probleme naših građana. Jedna od obveza svakako je bila i organiziranje feste Dubrovnik. I za nas je jedna od najkraćih festa i dan grada. Jeste li zadovoljni organizacijom unatoč činjenici da nije, recimo, na večeri od Kandelore bilo visokih dužnosnika? Pa nažalost, evo, još jednom se pokazalo koliko je Dubrovnik izoliran grad. Dakle, što se dogodilo za večer od Kandelore, iako su bili brojni dužnosnici u najavi, protokolarnoj najavi, nažalost, avion iz Zagreba taj dan nije poletio, prvo onaj popodnevni, iza toga svi dalje avioni nisu uopće mogli sletiti u Dubrovnik, svi su bili redom preusmjereni u Split. Dakle, taj dan je bilo loše vrijeme u Zagrebu, snježna mećava, u Dubrovniku iznimno niska naoblaka, a uz činjenicu da se radi pista u zračnoj luci, dakle, mogućnost letanja je bila opasna i onda su svi avioni preusmjeravani u Split. Tako je primjerice gospodin Branko Bačić, saborski zastupnik, i gospođa Nina Obuljen, ministrica kulture, su sletili u Split i došli negdje u 1 sat ujutro u Dubrovnik.
I navedena otegotna okolnost je spriječila i državni vrh da dođe ove godine na festu Svetog Vlaha, ali moram napomenuti da je državni vrh više puta bio u Dubrovniku tijekom evo, ovog početka mog mandata od najmanje 4 puta dolaska premijera Vlade Republike Hrvatske do nekoliko dolazaka i predsjednice Republike Hrvatske, što jasno daje i dovodi nas do zaključka da uvažavamo, odnosno da imamo punu njihovu podršku. Organizirali smo i zajedničkim snagama veliku obljetnicu, 25. obljetnicu deblokade krajnjeg juga Hrvatske koja se dogodila u Dubrovniku, ponovno uz prisustvo cijelog državnog vrha, od prisustva za ljetne igre, a posebno bih naznačio, što smatram iznimno važnim, 6.12. premijer zbog obveza nije mogao doći, ali je 5.12. došao u Dubrovnik kako bi se poklonio žrtvi Dubrovnika i svim onim braniteljima koji su dali svoje živote. Dakle, unatoč skusnutom rasporedu pronašao je 2 sata vremena da bi došao i posjetio Dubrovnik. Evo, ovih dana Dubrovnik je doista veliko gradilište, dovršeni su radovi u ulici Petra Krešimira IV. Radi se trenutno u ulici Frana Supila, radi se u ulici Miljenka Bratoša, Paska Baburice. Možemo li očekivati sanaciju još nekih prometnica, recimo stanje niz Rašicu je jako kritično i kad bi mogli očekivati sanaciju ostalih prometnica koje doista vape za obnovom? Pa dakle, ono što smo obećali i provodimo u djelo, ulice poput Petra Krešimira i Frane Supila nisu sanirane i uređivane još od doba dolaska Ivana Pavla II. Znači, to je više od 15 godina da te ulice nitko nije prstom krenuo. Mi sada u trenutku provođenja sanacija ne radimo samo klasičnu sanaciju ulica. Cijeli posao radimo zajedno sa vodovodom i elektrijugom i pratimo jedni druge prilikom sanacije ulica i pokušavamo riješiti oborinsku odvodnju u onim ulicama u kojima je to moguće. Zato nakon završetka Frana Supila prelazimo upravo onu ulicu ispod Rašice prema hotelu Palas i cijela sanacija, cijele te zone će biti napravljena negdje krajem ožujka mjeseca. Također, u planu nam je velika rekonstrukcija Vukovarske ulice, izgradnja cijele oborinske odvodnje. E sada, pitanje je naravno tu javne nabave i svega onoga što radimo. Naš prijedlog je čak bio u startu da to krenemo raditi prije ljetne sezone, međutim, naša procjena u ovom trenutku da nećemo moći započeti prije negdje svibnja mjeseca, što znači da već ulazimo u sezonu. Onda smo se odlučili prije par dana da ipak idemo sredinom rujna, dakle do tada da provedemo javnu nabavu, da sklopimo ugovore, da pripremimo sve, a onda u rujnu da krenemo sa izvođenjem radova, jer se radi o iznimno velikom zahvatu i činjenici da treba cijelu Vukovarsku ulicu prekopati da bi se ugradila i oborinska odvodnja, da bi elektrojug mogao položiti svoje cijevi, da bi vodovod mogao sanirati svoju vodoopskrbnu mrežu. Uistinu se radi o više milijonskom projektu i ne možemo to raditi na početku sezone, jer onda kraj samih radova ulazi duboko u sezonu i što nam nije naravno povoljno, zato smo se odlučili za sredinu rujna. Odnedavno se Štikovica i dio Gornjeg kanala mogu pohvaliti novom javnom rasvjetom. Što je sa predjelom Nuncijate? Tamo nema ni javne rasvjete, nema ni pješačkog prijelaza, a znamo da je to područje već godinama kritično, jedna od crnih točaka, nerijetko su se znale događati i prometne nesreće. Mislite li na stanovnike Nuncijate? Evo za njih, kad bi se moglo gore početi graditi, bar pješački prijelaz kad bi se mogao napraviti, javna rasvjeta dakle, postaviti? Dakle, prije svega je važno napomenuti da je HDZ dok je bio u oporbi osigurao značajna sredstva kako bi se asfaltirao put kroz cijelu Nuncijatu i cijelo to područje i osigurali se normalni nekakvi uvjeti prometovanja. A drugo, zajedno sa Hrvatskim cestama osigurali smo i postavili usporivače, odnosno upozorenja, znakove upozorenja i bljeskalice kako bi se ipak vozače upozorilo na činjenicu da se radi o zoni koja je visoko frekventna sa prometom pješaka.
Treće, jedan od prvih sastanaka koje smo održali je sastanak sa Hrvatskim cestama na temu kompletne sanacije ceste od mosta doktora Franje Tuđmana do ulaska na Ilinu Glavicu. Projekt je pri kraju, radi se trenutno HIA, dakle studija utjecaja na kulturnu baštinu. Nakon što HIA bude završena, može se ići u ishodovanje lokacijske dozvole. Iza toga, ono što je najvažnije što se tiče rasvjete, dakle, mi radimo segmentiranu rasvjetu, želimo u potpunosti promijeniti cijelu rasvjetu grada Dubrovnika, uvesti je u LED fazu, što će osigurati značajne uštede u potrošnji rasvjete. Istovremeno provodimo jedan kompjuterski program, odnosno kupili smo jedan kompjuterski program kojim mi tu rasvjetu možemo upravljati, dakle, u doba dana, odnosno doba noći, kada je manji intenzitet pješaka, smanjuje se i, odnosno dimira se cijela rasvjeta i na taj način se ostvaruju značajne uštede. Nastavljamo sa rasvjetom i na području Nuncijate, jer samo ovo što smo sad napravili na Gornjem kanalu vidi se koliko je povećala se sigurnost u prometu, za pješake posebno. Nastavljamo dalje prema Nuncijati, naravno u skladu sa ovim, cijelim projektom Hrvatskih cesta. Možemo li govoriti o nekim konkretnim datumima? Pa evo, u nadolazećim danima, ne dalje od mjesec i pol dana, će i navedeno područje biti riješeno. Kad ste došli na vlast, dočekali su vas brojni problemi. Jedan od njih svakako je i pročistač za vodu u Komolcu. Bilo je problema s podizvođačem, tvrtkom Sklad gradnja. Sad imamo novog podizvođača, tvrtku Trag. Je li realno zaočekivati da će pročistač za vodu biti gotov 1. lipnja? Ukoliko ne bude gotov 1. lipnja, hoće li francuska tvrtka Suez biti penalizirana? Pa, francuska tvrtka Suez će svakako biti penalizirana, jer rok je bio 1. lipnja, ali 2017. godine. Taj rok je davno prošao i sada je jasno da je ovaj sljedeći rok 1. lipnja 2018. godine naš cilj kojeg mi moramo postići. Sigurno ono što možemo jamčiti u ovom trenutku da će sigurno ta prva faza gradnje radova biti završena 1. lipnja. Mi očekujemo negdje početkom ožujka ugradnju opreme u zgradu. Svi radovi na konstrukciji zgrade bi trebali biti do tada završeni. A onda iza toga idu ovi osjetljivi radovi u kojim se ugrađuje cijela oprema. Jedino ono što je upitno je izgradnja druge faze, dakle postavljanje velikih cjevovoda koji bi trebali osigurati vodoopskrbu, odnosno rad pročistača za nekakvo nadolazeće razdoblje. Međutim, navedeno nije nužno da bi pročistač počeo funkcionirati, raditi i proizvoditi čistu vodu za postojeće stanovništvo. Svako 14 dana održavamo koordinaciju. Na svakoj od tih koordinacija sam i ja osobno, zajedno sa mojom zamjenicom Orlandom Tokić, i na taj način vršimo pritisak na izvođače radova, prije svega na tvrtku Suez, ali i na podizvođače radova, da se radovi brže napreduju. Ne možemo reći da smo uvijek zadovoljni sa brzinom kojim radovi napreduju, ali sada su se uistinu radovi u posljednjih mjesec i pol dana intenzivirali i velik broj ljudi se sada nalazi na gradilištu, negdje oko 45 radnika, što je zadovoljavajuće s obzirom na obim posla koji se sada događa na samom gradilištu i što je već smanjilo određene rokove koji su također kasnili. Naime, jasno je da u Republici Hrvatskoj imamo problema sa građevinskim radnicima, sa građevinskim tvrtkama i uvijek vam se tu događaju problemi u probijanju rokova. Međutim, tvrtka Suez je probila rok, kao što sam rekao, već godinu dana i onda je, mi bi bili neozbiljna gradska uprava, a uprava društva Vodovod bi još bila neozbiljnija kad ih ne bi penalizirali za ono što nam je osigurano i zajamčeno u ugovoru. Ali to je maksimalni iznos od 5 milijuna kuna. I sad, po meni je taj ugovor koji je sklopljen sa tvrtkom Suez štetan za grad Dubrovnik, međutim, mi smo ga takvoga našli, takvoga smo ga naslijedili. Da je to samo jedna štetna stvar, čovjek bi rekao, ajde, neka. Međutim, ima toliko štetnih stvari u vodovodu i u drugim komunalnim društvima da ne možemo stalno po tome se petljati, baviti se samo isključivo s tim, nego radovi moraju ići dalje. Evo, spasili smo projekt
Jedan, Štikovica, Vrbica, Lozica od penaliziranja Hrvatskih voda. Što s tim projektom? Kad će biti gotovo? Završavamo ga, sad smo pri kraju. Mokošica je gotova i sad se postavljaju još određeni elementi u trup ceste i onda ide asfaltiranje. Onda možemo reći da smo, evo, ako ništa, uspjeli smo spasiti taj iznos od 5 miliona kuna. Imamo velikih problema sa gornim selima i činjenicom da tvrtka Cestar, koja je bila glavni izvođač radova, nažalost ne želi nam dati garancije za izvedene radove. A važno je za napomenuti da su te garancije trebali dati prije početka radova, koji im je dozvolio da uđu na gradilište, da započnu sa radovima bez da su dostavili garancije. Ja ne znam, međutim, sada smo taoci upravo navedene tvrtke, a Hrvatske vode nas moraju penalizirati ako nemamo garanciju. Sad vidite vi u koju... Sad ste u začaranom krugu biti. Tako je, a inače, kvaliteta izvedenih radova na gornjim cijelima je jako loša. Nedavno je javio nam se jedan stanovnik Ljupča, poplavila mu je cijela kuća zbog loše provedenih instalacija, puca voda svako malo. Grubo je to reći, ali najlakše bi bilo sad izvadi sve cijevi i sve na novo krenuti. Jer to je sve napravljeno naopako, na brzinu, s ciljem samo da se dovede voda, a nije cilj bio krajnjih kvaliteta vodoopskrbne mreže. Jer vi kad dovedete kvalitetnu vodoopskrbnu mrežu, onda nemate problema. Međutim, kad radite naopako, evo, mi smo mogli požuriti palčicu pa je počeo raditi prije 3 mjeseca. Ali smo rekli, ne, napravit ćemo kako treba, od početka do kraja, polako, i evo, sada smo je počeli raditi, pa će biti gotova za godinu dana. Nismo rekli, bit će gotova za 5 mjeseci, jer to nije realno. Vratimo se iz Rijeke Dubrovačke u grad. Predsjednik uprave vodovoda, Lukša Matušić, nedavno nam je kazao kako će iza feste Svetog Vlaha krenuti rješavanje problema kanalizacije u povijesnoj jezgri grada. Kad startate s time i hoće li radovi, je li realno, da budu gotovi do početka sezone? Dakle, ono što je važno, radovi će započeti za par dana. Prvo ćemo započeti sa prvom fazom radova, ona iznosi 500.000 kuna i radi se o 30 metara cjevovoda. Zašto tih prvih 30 metara? Zato da bi u biti vidjeli u što ulazimo. Jer to do sada nitko nije radio, nemamo snimku stvarnog stanja i ovo je prvi put da mi ulazimo u tu kanalizacijsku mrežu i krećemo nešto raditi. Nakon utvrđenja onoga što ćemo naći dole, onda ćemo znati kojom brzinom ćemo intenzivirati radove i je li oni uistinu mogu biti gotovi do sezone, odnosno će li oni s druge strane urušiti na bilo koji način postojeću statiku tog područja. Kad utvrdimo to, onda ćemo se odlučiti hoćemo li nastaviti radove raditi odmah ili ćemo ih prebaciti za rujan mjesec. Međutim, nužno je da mi u ovom trenutku uđemo, snimimo situaciju i vidimo kojom brzinom možemo izvesti kompletno. Gdje ćete raskopati? Naravno, nije to do mene, to je do inženjera iz vodovoda, svakako s koje strane će oni početi Straduna, ja to točno ne znam, svakako znam da je odluka donesena, da idemo u ovih 30 metara, cijeli posao će nadzirati konzervatorski odjel u Dubrovniku i oni će zajedno s nama donijeti odluke o nastavku daljnih radova, ili će to biti fazno, ili će biti sve odjednom. Dakle, nije upitan financijski iznos, on će iznositi otprilike po našim procjenama negdje oko 3 miliona kuna, ali je važno ako smo nešto krenuli raditi da to stvarno napravimo kako treba, da oni iza nas idućih 70 godina ne moraju raditi ništa potom. Evo, to je cilj. Nedavno ste održali sastanak s ministricom kulture Ninom Obuljen Koržinek. Teme su aktualne, buffer zona i Orlandov stup. Rečeno je kako za Orlando stiže replika i da se neće izdavati nove građevinske dozvole dok se ne definira konkretna buffer zona. Strahujete li od potencijalnih tužbi investitora vezano za te neizdavanje građevinskih dozvola? Grad Dubrovnik imao dvije opcije. S jedne strane je potencijalna tužba investitora, s druge strane je biti na listi ugrožene spomeničke baštine UNESCO-a. Ja biram ovu prvu opciju, a to je tužba investitora. Naime, realno je... Jeste razgovarali s investitorima? Pa, sa brojnima smo investitorima razgovarali koji se raspitivali. Mi ovdje ne govorimo o području cijelog grada. Mi ovdje govorimo samo o investicijama koje bi se događale na području Svetog Jakova i na području Ploča iza grada. Sve ostalo nije problem. Dakle, sve ostalo se može graditi to.
i tako dalje. Što se tiče područja Ploča iza grada i područja Svetog Jakova, ni obiteljske kuće tamo nisu problem. Tamo je jedino problem velika gradnja. Za tu veliku gradnju je potrebno napraviti HIV, studiju utjecaja na spomeničku baštinu. Primjerice, projekt hotela Belvedera nije ugrožen ovim, zato što oni paralelno rade HIV, tako da će imati studiju utjecaja na spomeničku baštinu i onda takav projekt nije upitan UNESCO-u. Međutim, neki drugi projekti koji su se aktualizirali u toj zoni sigurno u budućnosti neće moći doživjeti onaj obim koji su investitori planirali. Naime, sada je istinito, nevjerojatno, postoje projekti koji imaju zgrade na 5 etaža u neposrednoj blizini kontaktne jezgre. Mislim da to nije dobro za grad i da koliko god nam teško pala HIA, da je ona, ne HIA nego buffer zona, da je to nešto dobro što će se dogoditi za grad, jer će ipak stabilizirati maksimalno razinu i visinu gradnje koja se događa u gradu. Mi imamo jedan iznimno loš prostorni plan. Prostorni plan kojeg, evo, vidimo i naši sugrađani iz godine u godinu se bune sa iznimno visokom gradnjom koja nije korektna i koja trajno uništava vizure grada Dubrovnika. I nikome ona ne služi na čast. I stoga je dobro da se dogodila nova buffer zona koja će onda na području gotovo cijelog grada imati značajno kontroliranu gradnju i onda naravno svi će se morati prilagoditi tako. Dakle, tome, mi ničim ne ugrožavamo činjenicu da je određena parcela građevinska parcela. Ona će i ostati građevinska parcela, na njoj će se moći graditi, ali neće se moći graditi nebodere, nego normalne kuće ili nekakve zgrade koje su u skladu sa vizualnim identitetom cijelog grada Dubrovnika. Spomenuli ste projekt hotela Belveder. Kad možemo očekivati realizaciju tog projekta? Evo, vidimo da se žale Srđe grad, žali se Društvo arhitekata Dubrovnik, koji su vas nebrojno puta i prozvali, tražili su javnu raspravu. Evo, vaše mišljenje o tim negodovanjima i žalbama Srđe grad i Društvo arhitekata. Mislite li da netko stoji iza njih? Pa, ne mislim, ja znam ko stoji, što radi. Dobro, oni isto znaju, pa nek oni s tima razgovaraju. Ja želim napraviti sve po zakonu. I meni je javno ispred privatnog, a njima nije javno ispred privatnog, jer da im je tako, onda ne bi radili ono što radi. Međutim, naravno, svaki ima pravo na izricati svoje mišljenje i govoriti što je dobro, što nije dobro. I ja s tim nemam nikakvih problema. Ja sam svoje mišljenje rekao. Cilj grada Dubrovnika je da navedeni projekt ima javni karakter, da ceste ostanu u vlasništvu grada Dubrovnika i da oni budu komunikacijski kanali za građane, gdje će građani moći doći i do objekta Belvedera, ali gdje će građani moći doći normalno i do mora, da ih niko ne sputava, zaustavlja ili hvata za ruka. To je cilj. Drugo, činjenica sljedeća je da je hotel Belveder od rata do danas srušen i služi kao ruglo grada Dubrovnika i skupljanje raznoraznih ljudi. Što u jednom dijelu, uistinu loše djeluje za grad Dubrovnik. S druge strane, imamo jednu veliku investiciju koja se može dogoditi u gradu Dubrovniku o izgradnji projekta koji bi trebao služiti na čast našemu gradu i koji bi trebao podići razinu kvalitete usluge grada Dubrovnika. Radi se o privatnom projektu. Zašto se radi o privatnom projektu? Zato što je osoba, Viktor Welsperger, kupio određenu nekretninu koja je bila hotel i gdje želi ponovno napraviti hotel. I sad, ja ne znam zašto se svi živi čudom čude jer netko na mjestu gdje je hotel želi napraviti hotel. Pa za to nama ne bi trebao biti interes. Jer mislim da je to sasvim normalno, a posebno ako se radi o ekstra luksuznom objektu koji će udovoljavati svim najvišim sigurnosnim standardima i koji će omogućiti daljnje podizanje kvalitete usluga grada Dubrovnika. Znate li kad bi se mogao realizirati taj projekt? Teško mi je reći, dakle, sve ovisi naravno o usvajanju prostornih planova, jer se radi na izmjeni aktualnih prostornih planova i tako dalje. Tako da vjerovatno negdje za 3, 4 do 5 godina, ne prije toga. Ja se nadam samo da će investitor imati upornost i ustrajnost u realizaciji navedene investicije, jer mislim da je ona dobra za grad Dubrovnik, ali
poštujen, apsolutno poštujen i gospodina Igora Legaza i gospodu iz Srđe Grad, koji su konstruktivno upozorili na činjenicu da je potrebno da ceste zadrže javni karakter, jer je navedeno iznimno važno i bitno da to ne bude nekakvi resort objekt u koji građani grada Dubrovnika ne može doći i da posebno stijene Belvedera ostanu pristupačne i da građani grada Dubrovnika se tamo normalno mogu kupati. Cijelo područje Svetog Jakova, inače loše isplanirano do činjenice da nema ni parkinga, nema ni butike, nema ničega, i grad Dubrovnik puno mora raditi na tom području kako bi podigao nivo i kvalitetu usluge životnih standarda na tom području. I to je važno da grad Dubrovnik napravi i mi ćemo to napraviti. I to mi želimo napraviti. Nažalost, Društvo arhitekata je bilo i sudjelovalo na javnoj raspravi i tamo su dali određene argumente koje ja apsolutno poštujem, jer to su njihovi stavovi, i onda mi je potpuno bilo neshvatljivo da su oni sad odjednom tražili još jednu javnu raspravu. To vam kao ispada kao da niste napravili dobro domaći rad ili ispit, učili ste za ispit i sad ste izašli na ispit, napisali ga, dobili ste ocjenu 2 ili 3, e sad vi niste zadovoljni, sad ćete vi opet ponavljati ispit. Tako to ispada. Tako da mi nismo suglasni s time. Javna rasprava bila održana, čuli smo stavove ljudi, čuli smo stavove lokalnih ljudi koji nisu protiv projekta, to treba napomenuti. Ljudi nisu protiv projekta, ali žele da on ostane javnog karaktera i da njihova komunikacija, šetnja i ostalo ne bude neometana, dakle da oni mogu normalno funkcionirati. I to je apsolutno opravdano i grad Dubrovnik će uvijek biti zaštitnik javnog interesa. Jedan od bitnih projekata je i putnički terminal u Gružu. Znamo da ne ide u ruke tursko-francuskom konzorciju. Hoće li oni povući arbitražu? Što je s time? Imate li kakve nove informacije? To je na njima, hoće li je povući ili neće. Oni slobodno po nama mogu ići u arbitražu, izgubit će je. Dakle, to je uvjereni su da će izgubiti. Pa sigurno će izgubiti. To vam je kad ne ispunite sami uvjete. Dakle, njima nitko nije kriv. Oni su sami sebi krivi. Nitko njih nije otjerao. Oni su sami sebe otjerali jer nisu ispunili ugovorne uvjete u tom slučaju. Na jednaki način postoje i druge koncesije u Republici Hrvatskoj, pa i na ovom području gdje je određen investitor ne ispunjava uvjete, te koncesije će biti raskinute. Jer nema toga koje u ovom vremenu će za nekog drugog potezati i da ga to odvede u nekakve nezakonite radnje. Dakle, gospoda iz tursko-francuskog konzorcija su bili neozbiljni i tu svoju neozbiljnost su platili raskidanjem koncesijskog ugovora, odnosno prijedloga koncesijskog ugovora, jer koncesijski ugovor nikad nisu ni sklopili. I to je važno za reći. Inače, mi smo sretni zbog toga što oni navedeno nisu sklopili, jer da su sklopili, Luka Dubrovnik bi propala, u grad Dubrovnik bi došao određeni tursko-francuski konzorci koji bi kontrolirao cijelu Luku Dubrovnik, cijelo lučko područje, pristajanje kruzera, i onda vas ja pitam kako i na koji način bi grad Dubrovnik danas razgovarao s Kliom o tome kako ćemo upravljati kruzerima i koji danima će oni pristajati, koji neće. Ko bi nas pitao? Nitko. Rekli bi, pa čujte, vi ste i onako tamo bezvezni, nebitni ste, mi imamo tursko-francuski konzorcij, mi ćemo s njima pričati o sudbini grada. A kome bi onda mogao ići putnički terminal u doglednoj budućnosti? Kome bi ja vi dali? Ja ne bih želio špekulirati s navedenom. Dakle, mislim da je Lučka uprava Dubrovnik kao pravna institucija u vlasništvu Republike Hrvatske, koja je izašla iz svih financijskih obveza i platila sve svoje kredite, dovoljno sposobna, potentna izgraditi lučki terminal, a naravno tvrtka Luka Dubrovnik koja je ima većinski paket grad Dubrovnik je spremna ući u navedeni projekt. Međutim, kažem, ponavljam, prioritet je Lučka uprava kao krovni nositelj posla i kao institucija koja uistinu tu priču može dovesti do kraja. Dakle, gradu Dubrovniku je potreban lučki terminal,
Na tom području ja osobno smatram da nije potreban shopping centar, mi moramo biti realni. Postoji područje gdje se treba graditi shopping centar, to je područje Radeljevića, tamo se treba izgraditi shopping centar, a u Luci Dubrovnik napravimo pravi, kvalitetni lučki terminal koji će opsluživati kruzere i koji će u budućnosti osigurati home port grada Dubrovnika. I to je nešto što budućnost Dubrovnika, o čemu ovisi u biti pomorska budućnost Dubrovnika. Točno, preko puta je i Marina Gruž u vlasništvu Franja Pašalića. Jeste li vidjeli light show koji je priredio prije nekoliko dana? Podijelio je Dubrovčane, u biti većina njih je negativno komentirala taj light show. Evo vaš komentar. Rijetki su koji su ga komentirali pozitivno, odnosno ja još nisam susreo nikoga. A kako bi ga vi komentirali, negativno ili pozitivno? Ja sam imao zlu sreću pa sam uspio to vidjeti što se događalo. Sam išao na skup obrtnika u hotel Adriju pa sam onda nažalost imao najlošiji povred u svom životu. No, dakle, to je jedna lakrdija. I poznam gospodina Franja Pašalića i od njega sam uistinu očekivao nešto najbolje, jer on jako dobro pozna nautički biznis, jednako kao što ga poznam i ja. Jako dobro znamo potrebe gostiju u tom nautičkom svijetu. Ono što se dole događa, odnosno ono što se dole dogodilo je jedan kič kakvog Dubrovnik nije vidio. Ja sam poslao gospodinu Pašaliću poruku da od potresa do danas niko nije napravio veću štetu u gradu Dubrovniku, pa ni rat, osim onoga što je on napravio s onim svijetlima i onim čudesima i tako dalje. Rekao mi je, poslao mi je poruku da je to bila samo testna faza i da će biti prigušena, dimirana svijetla koja neće ničim naštetiti vizuri grada, da će biti u led boji normalno i tako, da neće biti nikakve crvene, plave, žute, zelene, ljubičaste i ne znam koje sve tamo boje nije bilo, već da će to biti nešto normalno. Vjerujete li mu da će ostvariti? Da, vjerujem svakome dok me ne prevari, a kad me prevari prvi put, onda mu više ne vjerujem. A što ćete ako vas prevari? A onda mu više neću vjerovati. Vratimo se, odnosno pokrenimo temu, dosta ste zauzeli čvrst stav po pitanju bespravnog korištenja gradskih stanova. Evo imamo najnoviji slučaj iseljenja gospođe Katje Šarić. Kad ćete iseliti ove ostale koji ilegalno stoje bespravno u gradskim stanovima? Dakle, za sve naravno postoji pravni proces. Mi smo započeli sa pravnim procesom, zahtjevom za iseljenje iz svih stanova od strane onih korisnika koji su ih nelegalno i nezakonito koristili. Evo, prvi slučaj je bila gospođa Šarić. Ona imala svoj stan? Ona je imala svoj stan, ja ne bih želio ulaziti u genezu njezinih problema. Međutim, činjenica je da je bespravno koristila stan u vlasništvu grada Dubrovnika. To je vlasništvo grada i mi ne možemo neodgovorno postupati sa stanovima u našem vlasništvu. Iako, evo, vidio sam da su nas neki ljudi prozivali i preko Facebooka, odnosno ostalih društvenih mreža, to je njihovo pravo, mi ćemo štititi grad Dubrovnik i stanove davati isključivo onima koji su potrebiti. I od tog stava nećemo odustati. Još jednom poruka za sve one koji bespravno koriste stanove, prije ili poslije će doći na red. Dakle, bolje bi bilo da sami iziđu vanka, da napuste stan, jer mi nećemo odustati. Mogu prosvjedovati, mogu plakat, može se događati sve, ali ako vas to pravo ne pripada, ako to pravo uzimate nekoj obitelji koja je potrebita, onda sve to uzalud, mi ćemo ustrajati u naumu da očistimo sve one korisnike i stanova koji bespravno zauzimaju vlasništvo grada Dubrovnika. A zašto? Zato što stanove želimo dati onima kojima to pravo pripada. Kad ti ljudi koji dobiju sad na novo stan u jednom trenutku, a nadamo se da hoće, steknu bolje financijske uvjete, omogući se na neki način da bolje žive i kvalitetnije, onda će i oni izaći stan, ali vjerujem da će oni biti savjesniji i da neće zlopotrijebiti nekada dobru volju koja na kraju sada prerasta u problem. Kad smo već kod stanova, kad ćete pokrenuti izgradnju stanova za mlade? Kad to kreće u Solitudu? Dakle, zona Solitudo, već sada smo završili sve radove sa razgovore sa Ministarstvom financija. Obzirom da se zemljište nalazi u vlasništvu vrtlara, bilo je potrebno dobiti i određene suglasnosti Ministarstva financija, odnosno Porezne uprave, za prijenos vlasništva zemljišta iz vrtlara u grad Dubrovnik. Pri kraju smo toga.
sada radimo i određenu analizu cjelokupne priče i očekujemo u ovoj godini da ćemo završiti i samo projektiranje cijele te zone. Dakle, ono što mi želimo tu biti, umjesto da idemo na klasičnu nabavu, želimo za cijelu tu zonu napraviti urbanističko-arhitektonski natječaj koji bi obuhvatio i dječji vrtić i te stanove. Da dobijemo najbolje rješenje i za jedno i za drugo. I onda da idemo u razradu projekta, očekujemo da će sam projekt stanova u Solitudu započeti gradnje negdje u 2019. godini. To je cilj. Gradnja bi trebala trajati otprilike nekih godinu i pol do dvije dana. Međutim, što je najvažnije za mlade ljude, oni već sad znaju da će velik broj njih postati korisnik toga. Kad me pitaju tko su ti ljudi, pa ti su ljudi oni koji su korisnici subvencionirane stanarine na strani grada Dubrovnika. Samo je to dovoljno reći, dakle, ljudi od potrebe, ne ljudi od obijesti, jer ti stanovi će se prvo dati u 10 godina na 10-godišnji najam i nakon toga se mogu otkupiti. Zašto 10-godišnji najam? Zato što ne želimo dati stan nekome ko već ima stan. Ne želimo dati nekretninu nekome ko posjede nekretninu, ali je na njegovoj majici, baki, djedu, dundu ili tako dalje, a on ili ona koriste. To se dogodilo u POS-u 2. POS 2 je bio dobra priča. Priča koja je započeta sa plemenitošću, međutim završila je naopako, da više od 50% stanova, ako ne više, sigurno 50% se našlo na tržištu, prodaje se, iznajmljuje se ili slično. To ne smijemo dopustiti. Dakle, mi možemo pomoći i riješiti 120 obitelji. I to je uistinu nešto veliko i ja mislim da je to uistinu velika stvar koju će grad napraviti, ali zato plemeniti čin ne smije završiti naopako, a naopako bi završio da mi to odmah stavimo na tržište. Kad smo već kod, nazovimo i stambenih pitanja, što je s Visom 2? Taj problem se poteže već godinama. Vis 2 je u vlasništvu sarajevske tvrtke ZOI 1984. Što je s time? Dakle, Vis 2 nije u vlasništvu grada Dubrovnika. Grad Dubrovnik to koristi onako, bez nekakve jasne dokumentacije i tako dalje. Cilj je da mi u nadolazećem periodu riješimo stambeno zbrinjavanje ljudi koji žive sad u Visu 2 sa jednom adekvatnijom zgradom. Još uvijek tražimo točnu lokaciju. Imamo par nekakvih prijedloga. Koji su to, možete li? Ne bi išao u detalje, međutim, vjerujem da ćemo to također kroz godinu dana riješiti. A što je sa sarajevskom tvrtkom? A ništa, to je njihovo vlasništvo. Je li moguće dobiti Vis 2? Čujte, po meni nije to uopće tamo adekvatno mjesto za beskućnike. Mi moramo napraviti adekvatno mjesto za beskućnike u koje ćemo smjestiti i dio djelatnika Crvenog križa i dio u kojem bi boravili i djelatnici Centra za socijalnu skrb, da ipak oni ljudi koji su beskućnici, koji su od potrebe, da imaju adekvatnu skrb i da je naravno to se sve skupa kontrolira i nadzire. Recite mi, kad ste došli na vlast, jedna od prvih izjava za Dubrovačku televiziju bila je mogućnost da ćete ukinuti Duru. Duru niste ukinuli, evo bivša direktorica Andreja Novaković je dobila čak i kaznenu prijavu zbog malverzacija. Dakle, ono što je važno, uistinu je bio, prva ideja je bila ukinuti Duru. Smatrali smo to najboljim, najkvalitetnijim, najbržim rješenjem. Međutim, ono što na prvu izgleda najbolje, najkvalitetnije, najbrže, ne mora uvijek značiti da je to tako. Tako da, kad smo ušli u cijeli proces Dure, vidjeli smo da ukidanje same Dure bi značilo ugroza identiteta grada Dubrovnika, obzirom da je grad Dubrovnik kroz Duru bio partner u brojnim evropskim projektima, odnosno surađivao je sa brojnim gradovima i izlazak iz tog partnerstva bi neminovno značio i poremećaj određenih odnosa na međunarodnom planu sa gradovima prijatelja itd. Stoga nismo željeli to napraviti. Napravili smo potpunu konsolidaciju Dure. Tu bih ja čestitao direktorici, novoj direktorici, gospođi Ani Mari Pilato, koja je u biti vodila i Duru i u vrijeme prije nego što smo mi došli, dakle nakon odlaska gospođe Andreje Novaković. Što se napravilo Duri? Prije svega, sve ono što je interna revizija i eksterna revizija su smatrali krivim radnjama, ispravljeno je. Uvedena je sistematizacija, smanjene su plaće, provedena je maksimalna racionalizacija poslovanja i sada Dura uredno posluje.
ne samo da uredno posluje, nego će vrlo vjerovatno u nadolazećim mjesecima biti i potrebe za zaposliti jednu do dvije osobe na evropski projekt, koje nisu trošak. Dakle, oni automatski ulazi u trošak projekta. Dakle, na taj način je Dura, odnosno direktorica Ana Marija Pilato, jasno pokazala da postoji razlog da Dura opstane. Ono što je važno, u cijelom tom procesu zajedno djeluje upravni odjel za europske fondove, međunarodnu suradnju i Dura. Ono što ne može upravni odjel pokriti, a to su eksterne tvrtke poput Libertasa i ostalih tvrtki u vlasništvu Čistoće i tako dalje, to pokriva Dura. Upravni odjel za europske fondove i međunarodnu suradnju pokriva internu priču unutar grada, sve eksterno pokriva Dura, a u cijeloj priči se nadopunjuju. Tako da bih... Znači, zadovoljen sa radom i novog upravnog odjela i Dure. Sada je to uistinu krenulo, evo, pa mi smo prva evropska sredstva za energetsku obnovu zgrade osnovne škole Lapad dobili prije dva mjeseca iznos od gotovo 7 milijuna kuna. Sada smo prijavili skoro 16 milijuna kuna projekata također za energetsku obnovu određenih zgrada u vlasništvu grada Dubrovnika, prije svega vrtića i škola. Nastavljamo dalje, pripremamo se za jedan veliki evropski projekt koji se odnosi na zbrinjavanje otpada. Idemo dalje i sa jednim velikim evropskim projektom koji se odnosi na informiranje stanovništva oko zbrinjavanje otpada i edukaciju stanovništva. Također pripremamo se za projekt vrijedan više od 70 milijuna kuna za dovođenje interneta do svake obiteljske kuće na području grada Dubrovnika. Istovremeno pripremamo projekt za obnovu kulturne baštine, memorijalni centar i muzej Ruđera Boškovića u Rijeci Dubrovačkoj. Tako da uistinu su brojni projekti koje priprema i Dura, Europski fond za međunarodnu suradnju, dakle upravni odjel za Europske fondove i međunarodnu suradnju. Ja vjerujem da ćemo u ovoj godini konačno moći reći da smo kupili prve autobuse iz Europskih fondova, aplicirali smo za 10 autobusa, riješili smo dugogodišnje ugovore sa svim susjednim općinama. Dakle, idemo naprijed u cijeloj toj priči i ja ću biti zadovoljan ako mi ovu godinu završimo sa 40 milijuna evropskih sredstava. Ja ću biti uistinu prezadovoljan ako to uspijemo napraviti. Onda će se pokazati i razlog za osnivanje upravnog odjela za europske fondove i međunarodnu suradnju kao jedno i razlog za opstojnost Dure. Sad je aktualno pitanje izbora novog ravnatelja Lokruma. Tko bi po vašem mišljenju bio najidealniji za tu funkciju? Ja nisam član upravnog vijeća. Ali ste sigurno upoznati sa tijelom? Upoznat sam sa navedenim kandidatima. Ne mogu reći da sam presretan sa brojem prijava. Očekivao sam ih i više. Mislim da Lokrum ne smije biti mjesto za nekakve veliku komercijalizaciju. Ipak se radi o javnoj ustanovi koja je rezervat. Dakle, njen prvi naziv je rezervat Lokrum. U rezervatu ne možete vi raditi što hoćete i kako vam padne na pamet. Dakle, mislim da se Lokrum mora više okrenuti Lokrumu, a smanjiti komercijalizaciju, jer ona mora biti samo u premisama, a ne osnova postojanja rezervata. Treba se više osloniti na obnovu spomeničke baštine, na obnovu cijele hortikulture, na uređenje hortikulture i na očuvanju Lokruma kao nečeg izvornog, kao određenih pluća grada, kao određenog dnevnog boravka građana koji su u velikom broju naučili svakodnevno odlaziti na Lokrum. Idete li vi na Lokrum? Pa ja ne idem, ja rijetko idem na Lokrum. Ja sam više orijentiran na ovaj dio prema Štikovici i tako. Rijeka Dubrovačka. Dalje, Rijeka Dubrovačka. Ali naravno pođe 2-3 puta godišnje na Lokrum i Lokrum je uistinu jedna oaza i ne smijemo tu oazu izgubiti. Zato sam ja za maksimalno smanjenje komercijalizacije, a podizanje kvalitete samog rezervata. Evo, posljednje pitanje s lokalnih tema na jednu nacionalnu. Često svjedočimo zategnutim odnosima premijera Andreja Plenkovića i predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović. U kakvim ste vi odnosima sa premijerom i predsjednicom? Pa ja sam u dobrim odnosima i sa premijerom i predsjednicom. Ja čak ne mislim da je
tu nešto treba previše potencirati kao zategnute odnose. Sigurno ne možemo svi isto razmišljati, niti možemo svi biti suglasni na jednaki način oko određene teme. I tu, ako predsjednica određenim stvarima razmišlja na jedan način, premijer na drugi način, ne mora nužno znači da su oni neprijatelji. Jeste li tad došli u samo... sukob s premijerom ili predsjednicom? Ja s nikim nisam došao u sukob, ja uvijek rečem ono što mislim. Nekom se može više sviđat, neko se može manje sviđat i to je legitimno, ali to je stvar diskusije. Ja sam čovjek dijaloga, ja volim raspraviti o svemu, pa ako ja o nečemu mislim suprotno od premijera ili predsjednice, na meni je da to izrečem, jer ja ne bih mogao živjeti s tim da ja to ne izrečem. Tako da, ali nikad nisam došao u fazu da sam s nekim u sukobu. Tako da ja ne doživljavam ovu određeno razmimoilaženje u mišljenjima u odnosu predsjednica Republike Hrvatske i predsjednik vlade. Svako od njih ima pravo na svoje mišljenje, imamo sad posljednju situaciju oko Vučića, je li dobro da Vučić dolazi ili ne dolazi i tako dalje. To možemo promatrati na više razina, u više konteksta i tako dalje, u normalizaciji odnosa koja je nužna između Republike Hrvatske i Republike Srbije, ali s druge strane i na činjenicu kako se uistinu radi o odnosima koji su jako zategnuti i kako Vučić u svojoj vladi ima dva ministra, Dačića i Vulina, koji nipošto ne žele ni mir, ni pomirbu, niti ispriku, niti prihvaćaju činjenicu da je Republika Srbija izvršila agresiju na Republiku Hrvatsku, a onda ponovno izjave Vučića iz 90. godina neminovno posjećaju na to da ili on doživio određenu promjenu u ponašanju, odnosno u razmišljanju, ili je tad bio premlad pa zelen pa nije mislio o tome što govori, ili je to ona stara da vuk lako mijenja, a čud nikad. Dakle, ali treba razgovarati. Ja sam uvijek za dijalog, za razgovor. Ako je on moguć, ne moramo stalno imati netrpeljivosti, ali se određene političke poruke ipak moraju znati. Treba konstantno posjećati i hrvatski narod, ali i međunarodnu javnost, tko je izvršio agresiju, tko je bio napadnut, a tko se branio, i od toga ne smijemo bježati nikad posustajati. Moramo govoriti istinu. Ja uvijek govorim da istina oslobađa i zbog toga i u tim evo, nekakvim raspravama između vlade i predsjednice svako od njih ima pravo, ali ponavljam, tu ne treba dizati nikakvu frku jer to je sasvim jedan normalan dijalog. Samo što se radi o dijalogu predsjednice Republike i predsjednika vlade, pa onda on izaziva određenu pažnju. Ali, hvala Bogu, evo, idemo naprijed. Znam da sam rekla da je posljednje pitanje, ali evo kad ste se već dotakli suradnje i dijaloga i dobrih odnosa, nedavno je delegacija Crne Gore baš za dan grada došla u Dubrovnik, bili su na Boninovu, poklonili su se, to je zaista hvale vrijedna gesta i čin. Pa meni je drago što sam prisustvao da jedan veleposlanik Crne Gore... A u medijima je to nije popraćeno? Ne, nije popraćeno. Da je napravljena neka scena, onda bi se bilo popratila. Ovako je bilo, nije bilo previše interesantno. Međutim, po prvi put, jedan veleposlanik Crne Gore dolazi u grad Dubrovnik, na groblje Boninovo i poklanja se žrtvi branitelja. Takav jedan čin je po meni povijesan čin. Zato mi je žao što se to nije popratilo na pravi način, jer vi imate vrlo sličnu situaciju sa Trebinjem koji se ne želi ispričati Dubrovniku zbog agresije koju su počinili nad građanima grada Dubrovnika. I onda imate potpuno jednu drugu paralelu Crne Gore koja je počinila agresiju i mi znamo da su oni počinili, ali su došli, poklonili su se žrtvi. I zato pozdravljamo taj njihov čin i zato želimo suradnju i sa Kotorom, i sa Budvom, i sa Herceg-Novim, i sa Tivtom, i sa Podgoricom. S njima želimo suradnju. Suradnju želimo postići kako bi naučili iz grešaka u prošlosti i kako nas one više ne bi ponovile. Jer mi smo svjesni da treba nekad krenuti dalje. Ali treba krenuti dalje s onim koji je spreman krenuti dalje. A s onim koji dan danas slavi ili tuguje zbog osude Mladiću i tako dalje, poput ekipe s Trebinjama, što ćemo nama Trebinje? Pa oni nama u životu našemu ne predstavljaju ništa osim neprijatelja koji su izvršili agresiju na nas, koji se ne želi ispričat i tu nama pričaju raznorazne floskule, fraze i tako dalje. Dakle, neko oni lijepo stoje u Trebinju, mi ćemo stajati u Dubrovniku, nama super, a oni znaju kako ide. Odlično. Gradonačelniče, hvala vam na izdvojenom vremenu za Dubrovačku televiziju. Hvala vam.
Thank you.